davna vremena, kad su bogovi sa Olimpa vladali svijetom, a ljudi tek započinjali svoj život na zemlji, čovječanstvo je živjelo u neznanju i tami. Nisu poznavali vatru, nisu znali kako da se ugreju, da pripreme hranu ili da oblikuju svijet oko sebe. Bili su slabi, prepušteni hladnoći i strahu. Među titanima, starijom rasom božanskih bića, postojao je jedan koji se razlikovao od ostalih. Njegovo ime bilo je Prometej. Prometej je bio poznat po svojoj mudrosti i dalekovitosti, ali po nečemu što ga je izdvajalo među bogovima. Osjećao je sažaljenje prema ljudima, dok su drugi bogovi na njih gledali kao na beznačajna bića. Prometej je u njima vidio nešto više. Vjerovao je da čovjek može napredovati, učiti i stvarati, ako mu se pruži prilika. Međutim, bog Zeus nije dijelio to mišljenje. On je smatrao da ljudi ne smiju posjedovati moć koja pripada bogovima, jer bi time mogli postati previše snažni i ugroziti poredak svijeta. Zbog toga je odlučio da im uskrati vatru, najvažniji dar koji je omogućavao razvoj i napredak. Prometej nije mogao prihvatiti takvu sudbinu za čovječanstvo. U tišini donio je odluku koja će zauvijek promijeniti odnos između bogova i ljudi. Prema starijim predanjima, popeo se na Olimp i ukrao vatru od bogova, sakrivši njen plamen u šupljoj stabljici biljke, kako bi je neprimijećeno donio ljudima. Kad su ljudi prvi put dobili vatru, njihov svijet se promijenio. Naučili su da se griju, da kuhaju, da izrađuju alate i da grade. Mrak koji ih je okruživao počeo je nestajati, a zajedno sa njim i njihova nemoć. Ali Zeus je ubrzo saznao šta se dogodilo. Razgnjevljen Prometejovom neposlušnošću, odlučio je da ga kazni na način koji će služiti kao opomena svima. Prometej je odveden daleko, u puste planine, gdje je bio okovan za stijenu teškim lancima. Tamo je bio osuđen na strašnu i neprekidnu kaznu. Svakoga dana dolazio bi veliki orao i kljucao njegovu jetru, a tokom noći ona bi ponovo izrasla, kako bi se patnja mogla ponavljati iznova. Tako je Prometej trpio bol bez kraja, dan za danom, godinu za godinu. Ipak, uprkos toj strašnoj sudbini, nikad nije zažalio zbog onoga što je učinio. Znao je da je njegov čin donio ljudima mogućnost
mogućnost da napreduju i izgrade svijet kakav danas poznajemo. Nakon mnogo vremena kroz planine je prolazio veliki junak Herakle, poznat po svojim podvizima i snazi. Kad je ugledao Prometeja, okovanog za stijenu, i saznao njegovu sudbinu, odlučio je da mu pomogne. Herakle je ubio orla, koji je svakodnevno mučio Prometeja i raskinuo lance koji su ga držali vezanog. Na taj način, nakon dugih godina patnje, Titan je konačno bio oslobođen. Prema nekim predanjima, Zeus je dopustio ovo oslobađanje, prihvatajući da je Prometejev čin već nepovratno promijenio svijet. Ljudi su dobili vatru i time započeo njihov put ka znanju, razvoju i civilizaciji. Legenda o Prometeju ostala je zapamćena kao priča o žrtvi i prkosu, o biću koje je, uprkos kazni, odlučilo da pomogne slabijima i donese im svjetlost. I možda je upravo u tome njena snaga, što nas podsjeća da svjetlost koju danas imamo nije došla bez cijene. Ovo je bila legenda o Prometeju, jedna od priča koje i danas žive kroz legende svijeta. Vidimo se u sljedećoj legendi.